Jako zanimljive vijesti, danas ponedjeljak 16.1. burza je zatvorena u Americi, produženi vikend odmaraju Martin Luther King Day, što znači da svi oni koji imaju običaj trejdati kupovati, prodavati na burzi, a nervozni su željeli bi i danas nešto investirati, ostaje im kripto, ostaje im kripto, ostaje kripto space, možda bi se svašta danas moglo događati, možda bi moglo biti volatilno, vidjet ćemo što će biti, otvaramo naravno sa tom temom i onda se bacamo na poligon. Koje su to lijepe vijesti za poligon danas? Onda imamo još, imamo dosta vijesti, tako da ostanite vi sigurno do kraja ako vas zanimaju kriptovalute i kriptoteme i puno će mi značiti naravno ako se pretplatite na ovaj kanal ako još niste subscriber, potpuno je besplatno tu dolje kliknite. Dajte jedan like ovom videu, uključite zvonce, dobit ćete uvijek obavijest kada izađe novi video, a mi idemo vidjeti to se to dogodilo s poligonom. U desetom mjesecu e, Nubank, jedna od najvećih banaka u Južnoj Americi, oni su lansirali svoj nucoin i oni su to napravili na poligonu. I to je naravno lijepa, lijepa i velika vijest bila e, tada i za poligon jer su surađivali i za Nubank. Međutim, Nubank, e, čisto da, da, da vam pokažem koliko su oni velika banka. Znači 52 milijuna korisnika imaju samo u Brazilu. Pazite, i još 1,5 milijon u Meksiku i Kolumbiji. E pa danas je ova banka, Nubank, objavila, znači od današnjeg dana na njihovoj aplikaciji za sve njihove korisnike, oni su dodali poligon Matic, što znači da deseci miliona korisnika ove banke, točnije 5253 53 miliona i 700 tisuća korisnika, u ovom trenutku mogu investirati u poligon, kupovati poligon direktno preko aplikacije od banke. Ovo je velika, velika stvar. Ovo je pravac u kojem će mnogi ići. Uskoro, možda to neće biti sutra i preko sutra ili za 10 dana, ali će biti uskoro, vi ćete preko vaše mobilne aplikacije od vaše banke moći kupiti Bitcoin, Ethereum, Cardano, Phantom, nemam ja pojma što sve ne. To je budućnost koju ne možemo izbjeći i evo nu bank je pokazatelj, tako da sam htio krenuti s tim. Poligon kao poligon nije sad tu cijena odmah eksplodirala u nebo, međutim ovo je dobar pokazatelj s obzirom da su mnoge druge kriptovalute išle malo natrag u zadnjih 12, 13, 15 sati. Evo poligon je tu živje, evo ga tamo na, na 1 dolar, međutim kad mi pogledamo gdje je poligon bio, gdje je sada, zaista jedan veliki potencijal, još ima 2,70, negdje sad je tu, ima on još dosta prostora, jako dobro su radili u bear marketu, puno projekata, puno suradnji, puno svega, tako da navijamo naravno, navijamo mi naravno da poligo napravi velike stvari, a mi idemo vidjeti koje su to sljedeće teme? Što smo to spremili za vas? Znači, bank smo prošli, investing.com, oni isto također prenose Martin Luther King Day, da je danas, oni isto očekuju dosta volatilnosti danas i tako dalje. Međutim, da li iz Japana dolaze pozitivne vijesti vezane za mjenjačnicu FTX. Naravno, ovo je samo za Japan, zato jer je FTX imao izdvojene, kako to reći, poslovnice, sjedišta, poslovanje, ne znam, znači jedno je bilo za Ameriku, drugo je bilo za Europu, treće je bilo za Japan i tako dalje, e pa u Japanu svi korisnici FTX Japan čini se da će dobiti sve svoje kriptovalute natrag, ovo bi mogla biti ljepa vijest, ovo bi mogla biti ljepa vijest svakako, da mi idemo pogledati jako zanimljivu stvar gdje su ljudi, gdje su ljudi najviše optimisti, optimistični, gdje najviše vjeruju u Bitcoin u svijetu? Ovo će biti zanimljivo. Znači, broj jedan, Nigerija. Nigerija, znači u Nigeriji su ljudi najviše optimistični kad je u pitanju Bitcoin. Onda ide Indija, pa Vjetnam, pa Argentina, pa znači, pa uh, Južna Afrika, pa Kina, pa... Amerika, pa Australija i tek onda dolazimo do Italije, znači ne ne piše Europa ili tako nešto, nego samo Italija. Onda tek ide Ujedinjeno Kraljevstvo, pa onda lagano sramežljivo se javlja Francuska, Njemačka, e, Kanada, pa Japan, znači u Europi još puno puno prostora. Ovdje kad vidite Nigerija, ja to često znam reći ovdje na svom kanalu. Kad neko spomene Nigerija pa ljudi koji znaju slabije zemljopis, onda oni kad neko nas spome Nigerije, onda oni misle da je to ono zemlja od 2-3 milijuna stanovnika. Ljudi, moji Nigerija vam ima 130 milijuna stanovnika. Čisto da znate da nije Nigerija neka, neka mala, mala zemljica. Jedna od najvećih banaka u Ukrajini, prije smo pričali o Nubank, pričali smo o Južnoj Americi, međutim, znači, jedna od najvećih banaka uh, Tascom Bank u Ukrajini oni su za svoj pilot program za digitalne uh, digitalna znači uh, valuta tamo odabrali Stellar Lumens ovo je velika velika stvar za XLM ja sam o tome pričao prije, pa recimo, brat bratu godinu i pol dana sigurno ovdje na kanalu. Ako pratite duže, onda ste već sve to ispratili, onda znate o čemu pričam, da su u Ukrajini, isto, Ukrajina je isto zemlja od 45 miliona ljudi, čisto da imate percepciju koliko je Ukrajina velika. Oni su napravili taj neki konzorci banaka u koji se udružilo 45 najvećih banaka u Ukrajini, znači od onih najvećih do onih najmanjih, sve banke su se udružile i onda su te banke zajedno odabrale partnera koji je Stellar Lumens da bi zajedno sa Stellarom odradili sve te projekte u Ukrajini, a sad je ovo i ova banka povukla i sama taj potez Tako da nije to samo jedna banka, to je cijeli konzorcij najvećih banaka u Ukrajini koje surađuju sa XLM-om, Stellar ovdje računa da će u Ukrajini napraviti velike stvari, da će se onda proširiti u mnoge druge zemlje i tako dalje. Idemo dalje, jedan od, pa recimo poznatijih ljudi, u ovome kripto uh, Twitter space-u, nazovimo ga tako, Twitter space, uh, napravio je, pa recimo, početničku grešku, mislim, meni je čovjeka, ne znam, reći, ne znam da li da kažem da li mi ga je žao ili mi ga, ili mi ga nije žao, kad jednostavno ljudi, ovo nisu početnici, to su ljudi koji su duže u kriptu i onda sebi dozvole uh, hakerski napad, dozvole si da, da na računu da imaju na, mo, na ome na kompjuteru, na laptopu, na računalu, povezane volete, konekcije, slabe zaštite i tako dalje i onda jednostavno kasnije žale kad im netko hakira ih, kad im neko provali, kad negdje kliknu na neki krivi link i kad ostanu bez svega. On je ostao bez svega. Nemojte vi sebi dozvoliti da vi ostanete bez svega. Ponavljao sam već milijon puta. Ljudi, nabavite si pa makar neki najjeftiniji kripto wallet. Sklonite sve živo što možete. Semjenjašnica neka stoji kod vas kad nije kod vas, nije vaše. Tako da svakako uvijek treba ponavljati takve stvari. Idemo dalje. NFT-evi. Njemu su ukrali NFT-eve, međutim, jako zanimljiv podatak za NFT-eve kad pričamo samo o prvom i drugom tjednu ove godine. Svi znamo prošle godine pad od 97-98% ukupnog volumena trgovine sa svim NFT-evima i tako dalje. Međutim, zamislimo da je početak svega, Prvi prvoga ove godine i računamo samo dva tjedna ove godine. Razlika između prvog tjedna i drugog tjedna trgovine NFT-evima pad 59%. Znači i dalje pada, još može niže. Wow. Idemo dalje. Prošle godine pričali smo evo prije o, o, toj, o toj prevari o tome kako nije držao na voletu kako nije imao eksterni volet, kako je držao na računalu, nešto kliknuo, ostao bez svega i tako dalje. Znate li koliko puta je 2022. godine se dogodio hakerski napad na blockchain? Znači, sad ne pričamo o tome neko napao vaš kompjuter, nego hakerski napad na blockchain. 303 napada i ukradeno je kriptovaluta u protuvrijednosti 3 milijarde i 700 miliona dolara. Nevjerojatno. Idemo dalje, časopis Forbes. Ja ne znam što ovi sa forbes -a pokušavaju koji im je cilj uopće, zašto to rade. A, nekako ja, kad mene neko kaže časopis Forbes, to je u mojoj glavi, znate ono negdje tamo, number one, a, veliki, giganti i tako dalje. Časopis Forbes je jučer na svom službenom Twitter kanalu to, a, Forbes Kripto opet su krenuli oštro na Binance, širenje, fada. Sve ono što smo prošli, ako pratite kripto teme i kriptovalute, prije 10 dana, 15 dana, 20 dana, mjesec dana, sve to pumpanje uh, negativnih uh, uh, vibri prema vani, sve to pumpanje negative straha, panike u kojem se želi ljudima postići u glavi taj narativ da svi živi povlače sredstva sa binance da je Binance u problemu koliko milijardi je povučeno kripto, uh, uh, kriptovaluta u koliko milijardi protuvrijednosti sa binance i tako dalje. I jednostavno već smo svi shvatili što rade, kako pumpuje negativu. Jednostavno kad vidimo takve članke, ono jednostavno to, to ne otvaramo, ne čitamo, ne zanima nas. I Forbes kao da nije shvatio da ljudi to ne, više ne grizu, da jednostavno da vide što rade veliki mediji, što radi Reuters, što rade svi oni zajedno. I oni jučer opet, šeraju članak od prije ko zna koliko dana, opet iz početka kao ne, ovaj još malo fada i to pogotovo jučer u trenucima kad je Bitcoin opet se vratio na 21.000, 21.200 21.300, opet krenuo jako, jako gore i oni kažu idemo malo posijati straha, idemo malo posijati nervoze, tako da Forbes svakako rekao je jedan tip iz kripto space rekao je ovako, kad vidite neki članak kad vi imate onaj osjećaj da je članak protiv kripto e, zajednice, da je protiv kripto adoptiona, da je protiv svega onoga š, za što se mi zalažemo, kaže, ne samo da ga nemojte, presko, nemojte ga samo preskočiti i ne pročitati, nego napravite više koraka. Prvi korak je na Twitteru, otpratite stranicu, isti tren, otpratite stranicu, kaže, e, drugi korak je E, napravite report i treći korak blokirajte ih pa neka u budućnosti onda nekome drugome prodaju forej, prodaju priče, vama ne zatvorite im vrata, doslovno kao ono slavinu špinu, zatvorite špinu. Tako da, eto ga, ja sam to i odradio, više ih ne pratim. E, Avalanš, idemo malo do Avaxa. Ne znam da li ste propustili vijest e, 10. sjećnja da je Avax išao u partnerstvo sa shopify -em tako da će moći svi kreatori tamo na Shopify prodavati digitalne uh, proizvode napravljene na Avaxu. Čisto da znate koliko je Shopify velik, moram vam podijeliti i ovaj ovdje podatak. Znači, 4 miliona i 100 tisuća dućana je napravljeno, Shopify dućana, i radi u 175 zemalja. Velika, velika stvar za Avax, velika stvar za Avalanš. Počeli smo na kraju iz dana u dan prenositi neke vijesti vezane za Avalanche i Avax jako lijepo, jako interesantno. Idemo mi dalje, što smo dalje spremili? Aha, lista kompanija koje su otpuštale u bear marketu, ovo je isto jako zanimljivo vidjeti ko je sve otpuštao, zašto su otpuštali, zašto neki nisu, to je ono što je meni interesantno. Crypto.com, 2260 ljudi su otpustali. Coinbase, 2110, pazite ovo, Kraken, Tisuću i sto ljudi, ovo su sve kripto kompanije, znači, ovaj, ne znam koje su vam poznate, koje nisu, međutim, otpuštali su. Ono što mi je drago ovdje vidjeti, ovdje nema Binansa. Nema Binansa, dok su svi oni otpuštali, Binance je naravno zapošljavao. Skaramući kaže da on bez ikakvih problema očekuje Bitcoin u roku, pazi ovo sada, ovo na Balkanu ljudi ne vole vidjeti ovakve izjave, kad Skaramući kaže da on bez ikakvih problema očekuje Bitcoin od 50 do 100 tisuća dolara u roku dvije do tri godine. Ja, pa ne možeš na Balkanu ljudima reći da treba investirati nešto, dolar cost average, postepeno, lagano i čekat tri godine. Kako tri godine kad je on navikao ući u kladionicu, danas si mora već sutra raditi isplatu? Kako to misliš tri godine puta pet? Nemoguće, ono će odmah puta dvadeset. Fed meeting, imamo novi Fed meeting u drugom mjesecu, tako da bit će sad par tjedana neko lagano zatiše oko toga. E, mnogi kažu da taj dizanje tih kamata da bi možda se moglo dogoditi da ne bude veliko, pa vidjet ćemo, pratit ćemo, ako bude jako malo, možda bi se mogla dogoditi opet neka nova euforija i, i u drugom mjesecu. Naravno, volimo euforije, volimo kad ide, kad ide gore. Idemo dalje novinar Rakeš uh, Apadhei uvrstio fantom u top 5 kripto projekata od kojih se očekuje da prvi krenu jako rasti u cijeni ako bitcoin krene gore. Ovo je jako zanimljiva stvar. Inače, ovo je moj drugi video danas, sa Fantomom sam se baš bavio u prvom videu, tako da vjerojatno će vam se ovdje negdje pojaviti ako još niste pogledali Fantome ili Cardano, ko će prvi do X10, zašto mislim i tako dalje, ovo ono. Pogledajte ako još niste, da neki sljedeći video tu na kanalu, pretplatite se na ovaj kanal ako još niste. I tako, vidimo se mi uskoro već u video videu.